Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobro mi došli u još jedan dnevni divan. Znam, ponedjeljak je i rijetko tko voli te ponedjeljke, ali naša ekipa će se zapravo baš onako pobrinuti kako bi vam taj osjećaj ponedjeljka popravili i kako biste baš onako dobro i raspoloženo krenuli u jedan novi radni tjedan. A nadam se evo da je jedna od onih dobrih odluka i ta kako bi bili danas s nama od 11 pa sve do 12 sati i 30 minuta. Naime, evo to je jedan novi termin, jedan novi moment u našem dnevnom divanu, pa evo od danas trajimo do 12 sati i 30 minuta. Ništa za to. Tamo je to dovoljno vremena za predstavljanje novih gostiju, novih tema i sigurno sam evo kako ćete i danas pronaći baš nešto za sebe. A što je to što nas očekuje u našem današnjem divanu? Pogledajmo u sljedećim trenucima. U dvorani osnovne škole Bartola Kašića u Vinkovačkom Novom Selu održan je peti memorijal Tomislav Mihin u organizaciji Kulturno-umjetničkog društva Ljeskovac. Ovaj memorijal je doista nešto lijepo što nas okuplja u čuvanju uspomene na jednog mladog čovjeka na način koji je i on volio, uz folklor, uz pjesmu i ples koji se njeguje ovdje u Vinkovačkom Novom Selu, istaknuo je vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić. Više o ovoj temi u našem današnjem dnevnom divanu. Hrvatska stranka umirovljenika od osnutka stranke obvezala se dati poticaj i obavezu za još veću borbu za prava umirovljenika i drugih građana, kako mirovinskih, socijalnih, tako i drugih segmenata života u Slavoniji. Više o toj temi danas ćemo razgovarati sa Marinkom Lukenda, VD predsjednika Županijskog odbora Hrvatske stranke umirovljenika Vukovarsko-srijemske županije. Povodom Svjetskog dana borbe protiv dječje paralize u organizaciji Hrvatskog liječničkog zbora podružnice Vinkovci Županja i Rotary klub Vinkovci održat će se danas predavanje u Velikoj gradskoj vijećnici u Vinkovcima. Na tu temu razgovarat ćemo danas sa doktorom Krunoslavom Šporčićem, predsjednikom podružnice Hrvatskog liječničkog zbora. Dani hrvatskog turizma i Dani udruga hrvatskih putničkih agencija održat će se u Slavoniji 2019. godine. O tom jednom pozitivnom momentu u Slavoniji, u današnjem divanu, divanit ćemo sa Goranom Riheljom. Dragi gledatelji, dobro nam došli u još jedan dnevni divan. Pratite vijesti. Radnici Uljanika od danas ponovno kreću u štrajk jer im nije isplaćena plaća za rujan i zadnjeg dana postupka mirenja nikakav konkretan odgovor ili prijedlog rješenja za aktualnu situaciju u Uljaniku nije stigao. Te je štrajkaški odbor na sastanku u nedjelju predvečer donio odluku da se ide u štrajk. Potvrdio je to predsjednik Jadranskog sindikata Boris Cerovac. Dogovoreno da se u ponedjeljak ujutro u 8:30 svi radnici okupe u mezi kako bi s njima dogovorili daljnje štrajkaške aktivnosti. Prva će nam stvar svakako biti doći ispred zgrade direkcije i još jednom iskazati nezadovoljstvo situacijom te tražiti ostavku uprave za koju smatramo da snosi veliki dio odgovornosti za stanje u kojem se naše brodogradilište našlo, a samim tim i radnici Uljanika, rekao je Cerovac. Po njegovim riječima, današnja uprava nema više ni legitimitet ni snagu da nešto poduzme u rješavanju ove agonije. Svečanošću i humanitarnim koncertom u Hrvatskom narodnom kazalištu Hrvatski crveni križ obilježio je jučer 140 godina rada, te mu je tom prigodom u nazočnosti državnog vrha uručena povelja Hrvatskog sabora za izniman doprinos u promicanju i ostvarivanju humanitarnih ciljeva. Ono što radi Crveni križ mogao bi biti primjer svima nama, da vodimo računa o onima koji su slabijeg zdravstvene zaštite i materijalne probleme rješavati upravo zbog onih koji ne mogu dostojanstveno živjeti. Na nama je obveza da takvim ljudima pomažemo i gradimo društvo utemeljeno na solidarnosti i brizi za drugog čovjeka, istaknuo je predsjednik sabora Gordan Jandroković uručujući povelju Hrvatskog sabora izvršnom predsjedniku Hrvatskog crvenog križa Robertu Marktu i predsjedniku Hrvatskog crvenog križa Josipu Jeliću. Svečano su svojom prisutnošću uveličali i predsjednik vlade Andrej Plenković, izaslanik predsjednice Republike Mate Granić, ministri, saborski zastupnici
mjeseci, predstavnici grada Zagreba te brojne poznate osobe iz političkog, kulturnog, glazbenog i društvenog života, kao i vodstvo Međunarodnog crvenog križa, predsjednik Hrvatskog Caritasa, biskup Josip Mrzljak te predstavnici diplomatskog zbora. Na svečanosti je došlo i 140 starijih osoba lošeg zdravlja i teškog imovinskog stanja, za koje je Crveni križ u suradnji sa Hrvatskom radiotelevizijom održao humanitarnu akciju "Uz nas niste sami" za dostojanstven život. U sklopu akcije održan je humanitarni koncert na kojem su nastupili brojni glazbenici, a otvoren je i pozivni centar kako bi se prikupilo što više sredstava za njihov dostojanstven život. Pozivima gledatelja prikupljeno je 570 tisuća kuna. Građanska inicijativa Narod odlučuje jučer je zatražila neovisnu reviziju potpisa koje je prikupljala za referendum o izbornom sustavu jer sumnjaju da se manipuliralo prilikom provjere kojim je potvrđeno da nemaju dovoljan broj potpisa za dva referendumska pitanja o izbornom sustavu. Inicijativa je na konferenciji za novinare ispred Hrvatskog sabora ponovno optužila ministra uprave Lovru Kuščevića da je manipulirao provjerom potpisa i prikupljenim podacima. Zbog sumnje u manipulaciju tražimo neovisnu reviziju provjere potpisa. Tražimo da se oformi neovisno povjerenstvo koje neće biti sastavljeno od Plenkovićevih ili Kuščevićevih poslušnika kako bi ponovno prebrojili sve potpise i kako bi provjerili one potpise koji su proglašeni nevaljalima. Zašto? Zato što znamo da je više od 10% građana zatražilo raspisivanje referenduma o promjeni izbornog sustava, rekao je Luka Mlinarić, jedan od koordinatora inicijative. Inicijativa traži da tvrtka APIS, koja je bila zadužena za provjeru potpisa, osigura fizički i elektronički pristup potpisima koji su proglašeni nevaljalima i da jasno bude naznačena osnovu na temelju koje su proglašeni nevaljalima. Očekuju da će im biti omogućeno da imaju svog predstavnika u tom povjerenstvu, te su uputili apel Saboru koji donosi konačnu odluku o eventualnom referendumu da pričeka s nastavkom procedure dok se revizija ne obavi. Predsjednik Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora Daniel Rehak rekao je u Osijeku u subotu da su institucije Hrvatske države potpuno zakazale po pitanju srbijanske odštete logorašima. Brojni logoraši su civilne žrtve, osobe koje nisu branitelji, rekao je. Oni ne mogu ostvariti nikakva prava i smatram da je to veliki propust Hrvatske države. Onima koje nije propisao Međunarodni crveni križ ne priznaje se da su uopće bili zatočeni. Jedan od primjera je i nepriznanje postojanja logora na Ovčari, koja je kasnije postala masovna grobnica, a tamo je bilo zatočeno 4000 osoba, rekao je Rehak, koji u Osijeku sudjeluje u danima logoraša srpskih koncentracijskih logora. Po saznanjima društva logoraša, bilo je zatočeno nešto više od 30000 osoba, a službena brojka je 7600 osoba, jer se ustvrdio je onima koje nije popisao Međunarodni crveni križ, ne priznaje da su uopće bili zatočeni. Još samo nekoliko riječi o vremenu. U unutrašnjosti umjereno do pretežno oblačno, ponegdje i uz malo kiše, ponajprije u gorskim područjima. Na Jadranu sunčanije, uglavnom suho te vjetrovito. Vjetar na kopnu slab i umjeren sjeverni i sjeveroistočni u gorju sa jakim udarima. Na Jadranu će puhati umjerena i jaka bura sa olujnim, podno Velebita i orkanskim udarima. Najviša dnevna temperatura zraka u unutrašnjosti između 10 i 15, a duž obale i na otocima od 15 do 20 stupnjeva. Evo da, to je bilo ukratko što se tiče pak naše vremenske prognoze. Više u nastavku.
Slijedi nam naravno izvješće Hrvatskog autokluba, pa kako nam je stanje na našim prometnicama, poslušajmo zajedno. Zbog olujnog vjetra autocesta A1 između čvorova Posedarje i Sveti Rok zatvorena je za sve skupine vozila. Samo za osobna vozila otvoreni su zbog olujnog vjetra. Autocesta A6 Rijeka Zagreb između čvorova Kikovica Delnice, obilazak za ostale skupine starom cestom kroz Gorski Kotar, zatim državna cesta Maslenica Zaton Obrovački, obilazak za ostale skupine vozila je državnim cestama preko Gračaca, Zatona Obrovačkog i Karina, te Paški most. Na Krčkom mostu zabrana je prometa za autobuse na kat, vozila sa kamp prikolicama i motocikle, a na Jadranskoj magistrali između Bakra i Svete Marije Magdalene te na autocesti A7 Dragaš Mrika zabrana je prometa još i za dostavna vozila i vozila s nadkrivenim teretnim prostorom. Na Riječkoj obilaznici na mostu Riječina jak vjetar povremeno i mjestimiče usporava promet. Pozivamo vozače na dodatno oprez i to na autocesti A1 Zagreb Split Ploče. Zbog oštećene centralne zaštitne ograde na čvoru Pirovac u oba smjera vozi se usporeno uz ograničenje brzine 80 km. I na cesti Bregana Lipovac, molim vas malo pozornosti posvetite jer je pas na kolniku kod čvora Babina Greda, te stoga savjetujemo vozače naravno da voze daleko opreznije. Pred naplatnom postojom Bregana u smjeru Slovenije kolona teretnih vozila je duga 1 km, vozila se nalaze u zaostavnom traku. Mokrih i skliskih kolnika od kiše ima mjestimice na cestama u središnjoj Hrvatskoj. Vozačima savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama. Do 17 sati na Jadranskoj magistrali zbog radova na sanaciji kolnika na državnoj cesti 8 u Primoštenu vozi se usporeno uz ručnu regulaciju prometa. Do 27. listopada od 7. jutro do 20. sati na večer bit će zatvorena županijska cesta Novska Bročice u mjestu Bročice. Obilazak je Bročice, Novska obilaznica, Novska Bročice i obrnuto. Dvosmjerno jednom stranom kolnika ili uz privremenu regulaciju prometa vozi se na autocesti A1 između odmorišta Jesenice i tunela Čelinka. Od 237. do 239. km vozi se dvosmjerno. Na autocesti Zagreb-Macelj između čvorova Jankomir i Zaprešić te između čvorova Zabok i Zaprešić, na Zagrebačkoj obilaznici između čvorova Kosnica i Ivanja Reka, na autocesti Goričan-Zagreb između čvorova Breznički Hum i Komin na mostu Kračevac te čvorova Ludbreg i Varaždin i na Istarskom Ipsilonu između čvorova Cerovlje i Lupoglav te čvora Lupoglav i tunela Učka vozi se uz privremenu signalizaciju. Dakle, ovo su ceste gdje se vozi dvosmjerno jednom stranom kolnika ili pak uz privremenu regulaciju prometa. Valja još spomenuti i ceste koje su zatvorene za sav promet zbog radova. To su ceste zatvorene dio čvora Matulji, izlazni i ulazni krak prema Opati. To je spoj autoceste A7 Jadranske magistrale 8. Promet je preusmjeren preko čvorova Jordanije i Diračija između tunela Učka i čvora Matulji. Prometuje se bez posebnih ograničenja. Državna cesta 1 čvor Lučko, Jastrebarsko kroz Stupnik. Obilazak je lokalnim ulicama i vozi se uz prometnu signalizaciju. Državna cesta između mjesta Sikirevci i Slavonski Šamac, Gladovec Pokupski Žažina u naselju Pokupsko, u Čaglinu, Humna Sutli Kostel, Sisak Jasenovac na dionici Drenov Bok Jasenovac, Sisak Jasenovac između Lonje i Trebež otvorena je za vozila do 5 tona nosivosti zbog oštećenja i županijska cesta Knin Plavno u mjestu Radljevac. Evo, to je ukratko što se tiče dakle, stanja na našim prometnicama. Sigurno sam ukoliko krećete na put ili ste već krenuli da ste pravovremeno saznali sve dodatne informacije, ali dobro je uvijek biti na oprezu, to prije svega kako bi sretno stigli na svoja odredišta. Mi vam također želimo sretan put. I mic po mic, evo stigli smo mi i do onoga dijela kojeg zaista volimo, gdje vam predstavljamo pjesmu Dana kojem posvećamo čak dva bloka. Onako nešto ugodno za početak našeg druženja i naravno odmah na kraju. Kako je ponedjeljak, tako smo ovu cijelu današnju priču prepustili onako našoj inspiraciji, režiji, pa se nadam evo kako će nas uveseliti i ovim trenucima i zaista nešto onako odabrati za nas kako bi nam odgovaralo. Ne nama, nego svima nama. Hvala vam najljepša što ste i danas odlučili biti uz nas, pa opustimo se malo uz dobru glazbu.
mirisom me tvojim jedno jutro opilo, dok na licu tvome novi rađao se dan. Srce moje osmijehom je tvoj topilo, kao kap kad si pala na moj dlan. I kao da je vrijeme stalo u trenutku tom, i da više ništa nije važno osim nas. Nestaje kolisa vjetru u pogledu tvom, ti si ta što je mojoj duši spas. Sad ne mogu da, da ti ne čujem glas, ne vidim divne oči te, jer znam da si ti moja sreća i mir ljubavi, znaj da moje ti si sve. Sad ne mogu da, da ti ne čujem glas, ne vidim divne oči te, jer znam da si ti moja sreća i mir ljubavi, znaj da moje ti si sve. Je vrijeme stalo u trenutku tom, i da više ništa nije važno osim nas. Nestajem kolisa vjetru u pogledu tvom, ti si ta što je mojoj duši spas. Sad ne mogu da, da ti ne čujem glas, si ti moja sreća i mir ljubavi, znaj da moje ti si sve. Sad ne mogu da, da ti ne čujem glas, ne vidim divne oči te, jer znam da si ti moja sreća i moje ti si sve, jer znam da si ti moja sreća i mir ljubavi, znaj da moje ti si sve. U vremenu interneta i društvenih mreža, kada broj portala raste iz dana u dan, a neprovjerene informacije i senzacija postaju top vijesti. U svijetu globalizacije, postati svoj jedino je što nas razlikuje od drugih. U vremenu kada su vijesti dana informacije s drugog kraja svijeta, nama ste i dalje važni vi. Središnja informativna emisija Plave Vinkovačke. Svakoga dana u 19 sati. Doznajte što se događa u vašoj sredini, u vašem gradu, u vašem gradu, u vašem gradu, u vašoj ulici. A sve što se događa u vašoj ulici i u vašem gradu doznajte u dnevniku Plave Vinkovačke. S vama smo svakoga dana u 19 sati. Domovnica emisije posvećena hrvatskim braniteljima jednomjesečno na programu Plave Vinkovačke. U rubrici svjedočanstva vraćamo se u dane ponosa i slave. U aktualnom donosim.
Domovnica, emisija posvećena hrvatskim braniteljima, jednomjesečno na programu Plave Vinkovačke. U rubrici svjedočanstva vraćamo se u dane ponosa i slave. U aktualnom donosimo zapise s terena. U rubrici pozitivno pričamo mirnodopsku priču hrvatskih branitelja. Budite i vi dio naše i vaše domovnice. Aktualno, informativno, zanimljivo. Iz tjedna u tjedan, iz godine u godinu i tako već dva desetljeća. U više od 600 emisija. Postavljamo mala pitanja velikim ljudima i velika pitanja malim ljudima. Sve to u presici Plave Vinkovačke. Gledajte nas, naši gosti zaslužuju vašu pozornost. Presica. Naravno, mi s našim dnevnim divanom nastavljamo dalje sa temama koje smo vam najavili odmah tamo negdje na samome početku. Pa tako ćemo naravno sada krenuti nekako i tim slijedom. Povodom Svjetskog dana borbe protiv dječje paralize u organizaciji Hrvatskog liječničkog zbora podružnice Vinkovci Županja i Rotary klub Vinkovci danas će se održavati značajno predavanje u Velikoj gradskoj vijećnici. Pa na tu temu imat ćemo čast i zadovoljstvo razgovarati sa gospodinom doktorom Krunoslavom Šporčićem, predsjednikom podružnice Hrvatskog liječničkog zbora. Nadam se kako smo ovim trenucima na telefonskoj vezi. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ma, čujemo se. Hvala vam lijepo što ste odvojili malo vremena za nas i sve naše gledatelje. Tema o kojoj danas evo želimo progovoriti je uistinu vrlo važna i vrlo značajna. Na tu temu, kao što smo rekli, danas će biti održano veliko predavanje. Imat ćete i goste predavače, pa no, evo za sve one koji neće biti nazočni na tom predavanju, o čemu će sve tu biti govora? Pa evo, 24. listopada se obilježava po šesti put Svjetski dan borbe protiv poliomijelitisa, te neopake bolesti od kojih su djeca, najčešće djeca, oboljevala i ostavljala im trajne posljedice na njihov lokomotorni sustav i tako. Svjetska zdravstvena organizacija zajedno sa Rotary klubom već niz godina provodi određene postupke cijepljenja djece širom svijeta, a Rotary klub je to započeo sam 85. Rotary International, da bi onda nakon 3 godine se tu uključila i Svjetska zdravstvena organizacija, Američki centar za kontrolu bolesti, UNICEF i fondacija Bill i Melinda Gates. Na taj način da se prikupe sredstva kojima se plaća cijepljenje djece širom svijeta. Jel? Mi smo sada uspjeli u ovih 30 i nešto godina svesti broj slučajeva poliomijelitisa na, u prošloj godini je to bilo svega 18 djece u svijetu, a 2017. 37 slučajeva. Jel? I kad gledate, mi smo praktično pred iskorjenjivanjem, jer kad smo krenuli u proces borbe protiv poliomijelitisa, godišnje je u svijetu oboljevalo oko 350.000 djece. Da, zaista jedan divan, pozitivan moment koji se događa, što kažete, kroz proteklih 30 godina i evo, zaista malo dobrih vijesti nam uvijek dobro dođe. Imat ćete danas i predavači, kao što sam rekla, na tu temu, no vrlo važno je spomenuti zapravo evo, i Rotary klub, kao što ste rekli, koji je onako se nekako samo inicijativno uključio u cijelu tu priču. Značajan iznos sredstava se prikupi u svemu tome i smatramo evo kako je važno naglasiti sve one dobre ljude koji na bilo koje načine pomažu u ovoj svakodnevnoj borbi sa mnogim bolestima, pa tako i evo ovoj kada je u pitanju dakle borba protiv dječje paralize.
Pa jasno, gledajte, u cijelom ovom dosadašnjoj postupku cijepljenja djece, cijepljeno je oko 2,5 milijarde djece u 122 zemlje svijeta. Sam Rotary je od svojih, znači članovi Rotary kluba su donirali u međuvremenu 1,7 milijardi dolara, a još je dodatno uz od vlada drugih ovih humanitarnih organizacija i to skupljeno 7,2 milijarde. Znači, praktično skoro 9 milijardi dolara je potrošeno, ali što kaže, mi smo sada na kraju. Znači, praktično još godinu dvije i vjerujemo da ćemo moći reći da je naš kontinent zemlja oslobođen te opake bolesti. Da, zaista što... Što je iskorijenjeno, što je jako velika stvar, kad se uzme u obzir koliko je ljudi oboljevalo i djece oboljevalo i koliko je to ostavljalo trajne posljedice na njihov budući život. Da, bome, kada zaista pogledamo unazad, evo, to su bili nekakve uistinu i poražavajuće brojke, ali brojke su nešto sasvim drugo. Dakle, one životne situacije u kojima su se evo takvi ljudi nalazili i njihove obitelji uistinu su bile izuzetno teške i dan danas. Evo, svi oni koji imaju takvu situaciju u kući znaju kako je teško nositi se s takvim posljedicama. Pa evo, kažem, ove brojke o kojima vi sada govorite zaista vesele, jer stvarno, evo, riječ je stvarno o iskorijenju te bolesti. Kada prođe, evo, ta priča, sigurno sam kako ćete sam nastaviti i sa daljnjim edukacijama što se tiče toga i naravno nastaviti uporno raditi, ali hoćete li se sada usmjeriti na nešto drugo možda? Pa gledajte, poslanje Rotary je da pomaže zajednici. Znači, naš smisao postojanja Rotary kluba je, osim međusobnog druženja ljudi i članova kluba, je da pomažemo zajednici. Mi smo proveli nekoliko akcija i od stipendiranja studenata do pomaganja ljudima, ali to je naše poslanje, to je zato klub postoji, jer inače nema smisla da postoji, možemo se družiti i bez takvih aktivnosti. Ja vjerujem da će ta jedna šira zajednica svjetska od 1.200.000 rotarijanaca koliko ih sad postoji u svijetu, sigurno kad završimo ovaj veliki projekt kojim smo sada evo već praktično 99,9% možemo reći doveli do kraja, da ćemo onda naći novi izazov kojem ćemo se onda baciti u idućem periodu. Da, evo, hvala vam lijepa na ovom kratkom javljanju. Zaista smo imali potrebu to posebno naglasiti. Zbilja je riječ o velikoj stvari, jednoj pozitivnoj stvari i tako je dobro znati da smo zaista u konačnici evo na iskorjenjivanju te izuzetno teške opake bolesti kada je u pitanju dječja paraliza. Pa hvala vam u ime čovječanstva, što drugo vam mogu reći? Pa ništa, ja bih se zahvalio i vama i evo pozvao bi ljude, znači večeras u 19 sati u velikoj gradskoj vijećnici u Vinkovcima bit će naša doktorica Jadranka Korda, naš specijalista infektolog, održat će jedno predavanje o poliju jučer i danas, da ne zaboravimo tu bolest bez obzira što je nje u Hrvatskoj već dugo nema. I naši će članovi, znači naš asistent guvernera će održati o utjecaju Hrvatskog Rotarija, a naš predsjednik kluba, gospodin Sučić, će nešto reći o našoj maloj i skromnoj donaciji koju je Vinkovački klub u tom postupku učinio, ali sigurno sve pomalo daje veliki rezultat. Tako je, upravo to, svaka pomoć je dobro došla. Doktore Šporčić, hvala vam najljepša na ovom javljanju i puno sreće u daljem radu. Hvala lijepo. Hvala. A mi idemo dalje, naravno, sa našim dnevnim divanom. Puno nas još toga očekuje, pa krenimo redom. Thank you.
Tamo negdje na samom početku našeg današnjeg druženja kroz dnevni divan rekli smo kako ćemo govoriti i o turizmu. E sad, turizam općenito dakle, onako stvara jednu izvrsnu sliku kada je Hrvatska u pitanju, ali kada je Slavonija u pitanju i ovaj zeleni dio naša, ova kontinentalna Hrvatska, onda je to već nešto sasvim drugo. No, imamo mi rješenje i tome, doskočili smo mi i tome, da sve to, zahvaljujući jednom mladom čovjeku koji zaista je onako sa velikom željom, velikim entuzijazmom, svim srcem odlučio zapravo pokrenuti tu cijelu priču kada je Slavonija u pitanju, ali krenuo je upravo iz Vinkovaca. S nama je danas Goran Rihelj. Gorane, dobar dan, dobro nam došli u studio. Priča oko turizma se zakotrljala još davno, ima tome sad već i godina. Moram priznati, onako, iz početka odavali ste jednu čudnovatu sliku. Pokušat ću to ublažiti zapravo tu cijelu priču. Zapravo da ljudi i nekako vaše okruženje je bilo prilično skeptično u tim nekakvim vašim nastojanjima da pokažete sve ono što Slavonija ima i da turiste dovezete ovdje u Slavoniju. Ali još je stvar onako simpatičnija u cijeloj toj priči zapravo što ste se vi doselili ovdje u Vinkovce. Tu ste našli ljubav svoga života, ovdje ostali i shvatili zapravo da osim te ljubavi s kojom živite, ima toliko ljepota i ljubavi koju želite prikazati ostatku Hrvatske, ali naravno i svijeta. I onako, tvrdoglav, uporan i nekakvi rezultati su konačno na pomolu. O čemu je riječ? Da, dobar dan još jedan po svima. Pa Slavonija definitivno ima veliki turistički potencijal. Kad kažem Slavonija, cijela Slavonija kao jedan turistički brend. To možemo vidjeti evo, jednostavno u Austriji, Sloveniji, Bavarskoj, Švicarskoj, gdje kontinentalni turizam zauzima veliki, stvari traje tokom cijele godine i stvari generira jako puno veliku turističku potrošnju koja se naravno spušta na lokalnu ekonomiju i žive od turizma. Recimo jedna Austrija ima više turista po ljeti nego po zimi, što je zanimljivo. Ne? Dakle, da pače više turista nego mi tokom cijele godine sa svim motocima, Jadranom i tako dalje. Dakle, postoje uspješni poslovni modeli kojih samo treba u stvari implementirati u Slavoniji koja definitivno može imati turizam 365 dana u godini i može biti jedna velika pozitivna gospodarska grana koja će potaknuti druge investicije u nekim drugim gospodarskim granama. Baš zato sam pokrenuo inicijativu da se Dan turizma održi u Slavoniji. Isto tako ispod te inicijative su Dani UHPE, znači to su udruga putničkih agencija koje u stvari dovode turiste, da oni također dođu u Slavoniju, da vide Slavoniju uživo, ali nažalost do sada u stvari nisu znali šta je Slavonija. Slavonija svima nekako kroz te medijska slika negativna, a niko nije bio u Slavoniji, nekako je percepcija da je daleko, da nisu imali nekakav poslovni, privatni motiv da bi došli ovdje, makar kako smo na Slavoniju u cijeloj Hrvatskoj, svima Slavonija je nešto onak super, figurativno, ono što je imaginarno, super, ali nisu nikad bili tu. Ne? I zato stvariti Dani turizma i Dani UHPE koji će biti u Vinkovcima, Dani turizma će biti u Osijeku, su stvari prilika da dođu turistički djelatnici i agencije u Slavoniju, da je dožive ono, osobno i direktno i koji se nadam da će Slavonija kao destinacija najbolje iskoristiti u kontekstu da će ispričati svoju priču upravo tim agentima koji će ona kasnije staviti Slavoniju u te neke turističke pakete, kataloga gdje u stvari će dovesti turiste upravo ovdje. Otkud taj poriv toliki u vama, ta želja zapravo evo, za tom jednom divnom pričom i slušajući vas i realno razmišljajući, dakle mi sve te potencijale imamo, samo evo, jel ostali nisu bili dovoljno uporni kao vi ili što se tu dogodilo? Pa mislim, u globalu, znači turizam se ovdje nikad nije događao, to jest nije se svačao ozbiljno zbog drugih nekakvih okolnosti, dok recimo na moru, naravno turizam je uvijek bio, i imamo sigurnu bazu turista koja generira veliku turističku potrošnju i svi žive od turizma. Dok ovdje nije se došlo do te faze da imamo tu neku turističku ekonomiju, da privatni sektor vidi interes u kontekstu zarade, što je normalno, logično i legitimno. I sad, naravno, taj nekakav rast i razvoj, uvijek kažem da rast i razvoj se treba isprovocirati. Prvo mi moramo htjeti taj razvoj i biti proaktivni i gurat općenito neke ideje i neku viziju razvoja da bi se u stvari moglo nešto pokrenuti. Ako mi ne reagiramo, ako mi ne vučemo da li u turizmu, da li u bilo čemu drugom, kako privatno, kako poslovno, tako i kao jedna država ili regija ili grad, onda normalno da neće biti veliki pomak. Ne? Znači, prvi korak je uvijek taj proaktivan
mi moramo praviti korak naprijed da bi mogli nešto dobiti. I tih koraka ste itekako puno napravili. Je li bilo zapravo, evo, taj put pretpostavljam, mi sigurno sam da je to bilo izrazito napravno, dakle ljudima jednostavno rečeno otvoriti oči, da počnu razmišljati u tome smjeru, dakle da postoji tu i jedna Slavonija koja nije ni tako daleko, koja nije tako ni pusta i koja zaista ima što što pokazati. Da, pa je, stvarno bi mogla napisati knjigu samo kroz tu priču. A čuo sam se kako već niste. Kroz tu priču, kako to se počelo i cijeli taj proces u stvari te inicijative za dan turizma u Slavoniji. I moram priznat da u startu je inicijativa bila jako, jako dobro prihvaćena od cijele struke. Mm-hmm. Cijelo Hrvatsko, najmanje u Slavoniji. Ali sam ponosan što evo napokon se u cijelo Slavoniju počelo stvarno aktivno pričati o turizmu. Počela se razvijati neka priča, više konferencija. Ljudi su nekako shvatili, stvarno mi bi mogli imati tu turizam. Ne? Mm-hmm. I to ne je bilo kakav, nego stvarno kvalitetan turizam tokom cijele godine. Jer sve potencijale, sve resurse stvari imamo, samo ih trebamo lijepo upakirati i ponuditi tržištu i pozvati goste, dođite kod nas. Da. Naravno, da. To je onak plastično, jednostavno rečeno. Da, najjednostavnije rečeno, ali... To je proces od sigurno 50 godina razvoja, jer evo, baš neki dan je bila konferencija gdje je bio gospodin Ostović iz Istre, gospodin Selimir Ognjenović. I u principu pričali smo kako je nastao turizam u Istri. Nastao je tako da su prije 20 godina napravili master plan razvoja turizma i evo 20 godina nakon danas imamo to što imamo u Istri. Dakle, to je vremenski proces, ali prvo osnovno moramo mi znati šta mi želimo, koji turistički proizvod želimo definirati u stvari i plasirati van, ali najvažnije u cijeloj priči je sinergija. Sinergija svih županija, jer turistički proizvod ne može imati 5 županija, a manje više isti i sličan turistički proizvod. Ne? Znači, po meni, zato sam i pokrenuo i treću inicijativu da se Slavonija brandira kao jedan turistički brand, kao Slavonija. Jer ovo je jedna Toskana dva puta površinom veća od cijela Slavonija, svih pet županija, a znamo za Toskanu. Kao jedan turistički brand. I jako je važna ta sinergija da tu neku, recimo, negativu u kontekstu gdje nemamo nekakav razvoj turizma, pretvorimo pozitivu kroz, ok, imamo priliku posložiti temelje kako treba. Ne rastemo nekoj stihiji ili inerciji kao što je bilo na moru. Znači imamo danas svijest, znanje, sve imamo tu dostupno. Ajmo postaviti temelje kako treba i krenemo stvarno kvalitetno, kažem, prvo osnovno kroz ta nekakav master plan razvoja turizma i isključivo kroz sinergiju, kroz svih 5 županija, svih turističkih djelatnika da udružimo kapacitete, znanje, financije u jedan turistički proizvod i tako krenemo prema tržištu. Bome, zasukati rukave, raditi, je li problem možda tome što smo mi poprilično onako nestrpljivi? Mi bi sad vjerojatno odmah to sve htjeli u godinu dana i odraditi i taj jedan veliki master plan i odmah naravno vidjeti nekakve izvrsne rezultate. To ne ide baš tako, svima nam je jasno, to baš u praksi ne ide, ali dakle kroz nekakav određeni vremenski period, evo, dao Bog da se ovo sve posloži kako treba i da konačno zapravo ta Slavonija stvarno bude ona zlatna Slavonija, kako je i ime govori. Pa najvažnije je krenut. To je prvi osnovni korak. Mm-hmm. Znači krenut i ajmo se baviti razvojom. Da, mnogi tu mi oprostite, ali obično tu stanemo negdje prije nego smo krenuli i odustajemo. Da, ja bih kažem, najbolji poslovni savjet koji ja mogu dati je definirati želju i cilj. Želja je jedno, jasno. Ako staviš cilj, onda znaš šta moraš ispuniti da bi ispunio taj cilj. Mm-hmm. Koje korake, preduvjete i tako dalje. Ajmo se postaviti ciljeve i idemo naprijed. Kad ćemo definirati to kojim tempom, uvijek je put krivudav, nikad nije ravna crta, koji u životu i u poslu, ali ajmo se samo početi baviti razvojem i biti proaktivni. A onda ćemo vidjeti dok će nas to dogurati i gdje ćemo završiti za 3, 5, 10 godina i onda sukladno tome se tako ponašamo sukladno poslovnom planu. Naporno radite, puno putujete, puno razgovarate, razmjenjujete dakle nekakve iskustva. Moram priznati, evo, vaša priča počinje tamo negdje zapravo sa evo, jednom pričom, sa nekakvim vašim blogom o Vinkovcima kao najstarijem europskom gradu. Tudi da. Čini mi se zapravo nekako i počelo. Jesu se onda, ne znam, lampice počele paliti? Ta jedna silna želja u vama? Pa moram priznati da sam sa tim nekom stvari, s ovom pričom o Vinkovcima, o Orionu, najstarijem kalendaru, najstarijem gradu, dva rimska cara i cijelu tu šokačku priču i tako dalje. U stvari jako puno napravio na brendiranju Vinkovaca među medijima, ki ljudima u biznisu i tako dalje. U cijelo svoj poslovnoj komunikaciji koristim upravo tu rečenicu. Na kraju Mela je poznala najstari grada u Europi. I to je stvarno, osobno smatram, veliki potencijal, nije još resurs. Da stvari Vinkovci žive, da to
u stvari naplate tu priču, ne? Jer definitivno po meni Vinkovci mogu imati milijun turista godišnje. Naravno ne sutra, ali za 3-5 XY godina, ako se počnu baviti i usmjeravati u tom smjeru. Jer tu se stvarno razvijala početak civilizacije Europe. Imamo Orion koji je najstari kalendar u Europi, koji je stariji od Stonehenge-a nekih 350 godina ili nešto više. Dok za Stonehenge znaju svi, a za Orion ne zna niko. Čak ni Vinkovčani ne znaju tu priču, makar evo za par godina su Vinkovčani usvojili neke stvari. Ali opet kažem, mi moramo biti ti koji vučemo tu priču i prodajemo, ne? Guramo, jer prosto moramo poštivati same sebe da nas poštivali drugi. E, upravo ne? To. Upravo a to. Tu je u Hrvatskoj inače to problem što mi ne poštujemo našu kulturu, naš način života, povijest i tako dalje. I onda, kažem, možeš ti neko pomoći ako ti želiš da ti neko pomogne, ako želiš taj razvoj. Ako ti ne želiš, da, pa evo, ono se stvarno čovjek se zaista mora upitati zašto to. Je li to stvar upravo to nepoštivanje, je li razlog možda neznanje ili nehtijenje? Zašto to do sada, evo, ne znam, pa, nisam da, već sve, došli na nekakvu da, razinu? Pa sve je nekako miks svega toga, stanje društva, edukacije, znanja, svijesti i u stvari te neke proaktivnosti. Ne? Mislim da naš turistički proizvod u globalu gledajući je loš. U kontekstu mi smo otišli u nekakav masovni turizam, gdje vidimo da taj turizam i ti gradovi pucaju po šavovima. S druge strane, smo izgubili kvalitetne goste, slaba je turistička potrošnja i ono najvažnije, kroz turizam u stvari apsurdno potičemo uvoz. Umjesto da se ta turistička potrošnja spušti na lokalnu ekonomiju i da spojimo od plave zelene Hrvatske i svi tih drugih do lokalnog gospodarstva da bude dio turizma, pošto turizam veže vertikalno i horizontalno sve te industrije. Evo jedan banalan primjer. Proizvodnja jaja. Ne? Znači, koja potreba Pule, Splita, Rijeke ili bilo koje druge destinacije, dnevna potreba za domaćim jajima. Ako pričamo, ne znam, u Puli, to se radi o desecima tisuća jaja koje bi trebali proizvoditi lokalno OPG. 20-30 OPG-a, tu je, ne znam, stotinjak zaposlenih koji samo proizvode jaja za potrebu turizma. Od hotela, restorana, biskog smješta i tako dalje. A mi uvozimo ta jaja i dagnje i krompir i salatu i cijelu tu paletu proizvoda i usluga. U stvari, kažem, smisao je turizma da se poveća kvaliteta života u gradu, u lokalnom stanovništvu i da se ta potrošnja spusti na lokalnu ekonomiju. Jer suludo je ako potičeš uvoz. Onda koje je nekakav efekt. Jasno, upitnici ovaj. Ako s turizam u stvari daješ neki svoj resurs, sunce, more, plažu i tako dalje. Ne? A recimo, zanimljivo, u kontinentalnom turizmu je puno veća turistička potrošnja. Jer turisti nemaju to more da se mogu kupati pola dana. Ne? Znači mora imati više sadržaja da ispune cijeli taj dan. Sukladno tome se povećava turistička potrošnja, a mislim da Slavonija definitivno ima od gastronomije, Rijeka, šuma i nevjerojatnih tih potencijala. Evo, samo pričamo Baranja, Osijek, Đakovo, Požega, Brod, Županja, Vinkovci, Vukovar, Ilok. To imamo šta raditi dva tjedna. Najmanje. Najmanje. Nije sve tako crno. Sad smo govorili više dakle o ovim nekakvim negativnim stvarima koje nas okružuju u nekakvim prošlim vremenima. Ja se nadam da je to tamo negdje iza nas. Izaće sada nam sa ovim predstojećim i danima i mjesecima i godinama zaista onako, evo, uz ovakve ljude, sigurna sam i taj turizam itekako donijeti dobroga. Što vi konkretno očekujete od ovih sljedećih dana turizma koji će se dogoditi u Slavoniji? Pa dani turizma su prvenstveno velika prilika za cijelu Slavoniju kao recimo turistički brend, da iskoristi taj neki pozitivni medijski moment kako prije, tijekom i nakon dana turizma, jer stvarno tu će doći 1200 tišu do turističkih djelatnika iz cijele Hrvatske, cijela struka, doći znači putničke agencije kroz dane uhpe i u stvari mi tu se moramo prezentirati, pokazati što mi nudimo, što je to Slavonija kao turistički proizvod i nakon toga gura da se pokrenuti poslovni procesi od promocije, investicija, ministarstva od ulaganja u turističku infrastrukturu i tako dalje. Opet kažem, sve zavisi od nas, jer sve što je jednokratno, kratki efekt. Ako mi ne iskoristimo tu priliku, a ova je stvarno velika prilika, kažem, to će biti veliki medijski doseg, apsolutno. I ono što je važno za naglasiti, prvi put su dani turizma da nisu na moru, su upravo na kontinentu u Slavoniji. Sad, da li ćemo mi to iskoristiti kao destinacija? Nadam se da hoćemo. To je prilika koju ne smijemo propustiti. Jer to je ona zlatna kočija u kojoj se jednom uskače. Pa. Sljedeću takvu priliku sigurno nećemo imati još jako dugo. No?
Da, pa ja zaista vjerujem evo, da, da ćemo ono sve to skupa znati prepoznati i u konačnici evo, sav trud koji ste konkretno i vi uložili u cijelu tu priču da bi evo, te dane dovukli ovdje u Slavoniji, kao što ste rekli, po prvi puta će to biti ovdje u Slavoniji, dakle nigdje neće biti na moru, jer imamo mi itekako što šta pokazati i čime se pohvaliti. Ja uvijek naglašavam kako smo mi valjda nekako samozatajni ili smo se tome kroz povijest naučili upravo biti takvi i ne znam, ne nametati se na neki način, jer ono kao dobro nam je, mi smo tu, sve nam je super. Međutim, zaista se mi imamo čime podičiti, pohvaliti, pokazati svijetu i moramo nekako tu našu skromnost staviti malo sa strane i otvoriti se više. Jedan, naglašavam još jedan put, važna ta sinergija. Uh-huh. Da, da svi, ne vezam sa što će Dan turizma biti u Osijeku ili Dani Lupe u Vinkovcima, da svi dođu u Vinkovce za Dani Lupe, isto kao obrnuto, da svi zajedno u stvari udružimo snage, to jest cijeli taj turistički sektor, da druži snage i da bude ta sinergija, da jednostavno destinacija bude definirana i da se komunicira prema van. Jer niko sam ne može ništa postići. Upravo to ste dobro rekli. Nitko sam ne može ništa postići, pa sigurno sam evo da ćemo udružiti te snage, jer i ovdje se pokazuje kao puno toga u raznoraznim segmentima kroz društvo da jedino nekakvim zajedništvom možemo puno toga ostvariti. Gospodine Rihelj, hvala vam puno. Hvala vam na pozivu. Evo, nadam se uvijek ovako dobrim informacijama, dobrim vijestima i ajde neka ta naša Slavonija konačno procvjeta onako kako i zaslužuje. Apsolutno, mislim da su, svi imamo. Sve imamo, Slavonci se dive našim resursima koje imamo, samo ih trebamo, kažem, lijepo upakirati, poznat stalance, dođite, doživite Slavoniju, našu gastronomiju, rijeke, šume, način života i ovaj... Doći će. Kad dođu, da. Doći će opet. Da, samo ih trebamo prvi puta dovući. Hvala vam lijepa još jednom. A mi ćemo evo dakle sa turizma nastaviti ovu našu današnju emisiju, naše današnje druženje uz dnevni divan. Sigurno sam kako i vi već pomalo sada razmišljate o tome što sve možete i možemo iskoristiti kada je turizam u pitanju i zaista evo tu nekakvu skromnost u sebi možda staviti na stranu, jer nema ništa ružnoga u tome pokazati ono što imate, ono čime se dičite, ono što volite. Pa evo tu ljubav treba znati podijeliti sa svima ostalim kako bi i ostali zapravo zavoljeli ovaj mali dio svemira, ovu našu prelijepu Slavoniju. Nadamo se zaista evo, nekakvim dobrim rezultatima cijele ove priče i konačnom evo, osvještavanju ovih dana turizma koji će se dogoditi sljedeće godine upravo ovdje u Slavoniji, po prvi puta u Slavoniji. To je jako bitno za reći i naglasiti. A onda od tada nadamo se da će nam evo, nekako sve biti otvoreno, sve naduhvat ruke. Samo, evo, kažemo, onako zajedničkim radom moramo sigurno sam doći do uspjeha. Idemo dalje kroz divan. Evo, dok vi malo razmišljate o turizmu, ja predlažem jedan prilog koji je za vas napravila moja kolegica Marija Pastuvić. Naravno, sa početkom školske godine, sa evo, cijelom tom pričom, sa našim malim prvašićima koji kreću onako put škole pa se prvi puta zapravo može sami evo na takav jedan korak odlučuju onom dobrom starom cestom od kuće do škole. Naravno, treba uvijek pripaziti i na naše prometnice, ali općenito o prometu, prometnoj signalizaciji i onoj priči poštujmo naše znakove. Više u prilogu koji nam slijedi. Pozorno to popratite. Dobra. Upravo izbjegavanje ovakvih i sličnih slučajeva u prometu, odnosno sigurno sudjelovanje i prevencija stradavanja najranjivije skupine u prometu, najmlađih, cilj je dobro poznato edukativno-preventivnog programa Poštujte naše znakove, koji se u Hrvatskoj provodi kontinuirano od 1994. godine. Mi učimo prometnoj kulturi djecu, značenje prometnih znakova i usađujemo im poruku da im je policajac istodobno i prijatelj i pomagač. Statistika je ohrabrujuća. 1994. godine u prometu je život izgubilo 57 djece. U prvih 9 mjeseci ove godine njih dvoje. Naglasak je stavljen i na sljedeće. Policajci su na raspolaganju, ne samo kao represivni faktor. Neko ko nam daje osjećaj i sigurnosti, i ovo je jedan jako lijep način da preko kazališnih predstava, preko glazbe, prezentacije djeci približimo i policiju, Crveni križ, vatrogasce i sve ostale koji nam pomažu da nam sigurnost u našoj domovini bude bolja i veća. O
Osnovna škola Nikole Andrića u program se uključila na poziv Ministarstva unutarnjih poslova, koji ih je jako razveselio. Na ovakav način djecu možemo educirati o sigurnosti u prometu i općenito o sigurnosti, ali na jedan jako lijep prijateljski način gdje će policajci biti dostupni djeci i za pitanja, za komunikaciju. Iako za cilj imaju osvijestiti i roditelje, ali i sve sudionike u prometu, aktivnosti nisu razveselile samo velike, nego i one mlađe. Raznovrsno i sadržajno, svatko je pronašao nešto što mu je zanimljivo. Kada je onaj biciklista došao. A kada je nešto zanimljivo, onda se i lakše pamti. Ne idem preko crveno, kada sam na pješačkom prijelazu, pogledam lijevo-desno i onda prođem ako nema ni jednog auta. Uz tu poruku poslana je i ona najvažnija. Stoga apeliramo na sve vozače da obavezno uspore svoju vožnju u zonama škola i budu spremni na dječje istrčavanje na kolnik, jer su oni samo to razigrana djeca, a mi odrasli smo ti na kojima leži njihova sigurnost. Na početku našeg današnjeg divana najavili smo jednu vrlo zanimljivu temu o kojoj ćemo govoriti. Naravno, tema u kojoj je neizostavna i ples, i pjesma, i folklor, i tradicija, pa ćemo više danas o tome s našim gostima. Naravno, dobro raspoloženje donijeli su nam članovi Kulturno-umjetničkog društva Ljeskovac iz Vinkovaca, ili točnije Vinkovačkog Novog Sela. Dobar dan svima, dobro mi došli. Sada ćemo se samo malo kratko predstaviti, naravno, jer moramo napraviti kratki predah s obzirom da su nam vijesti u podne, pa to moramo izostavno pogledati. Odmah ovako, na početku Petra. Je li tako? Petra, Marko. Sve sam pogodila. Gospodin Dragan Šačević kao predsjednik Kulturno-umjetničkog druga kluba Kulturno-umjetničkog društva Ljeskovac iz Vinkovaca i gospođa Zrinka. Prezime? Zdenka Škrlec. Zdenka Škrlec. Evo, ba, skoro sam sve pogodila na prvu. Puno vas je, ali to je ono, evo, nekako o čemu želim razgovarati s vama danas. Kulturno-umjetničko društvo je definitivno nešto što mnogi vole. Ta druženja, ta pjesma, taj ples, to se događa, čini mi se, jedino valjda među folklorašima. Vidim, ovdje su i mladi ljudi, mlada ekipa i moram odmah pitati, zašto baš folklor? Zbog druženja. Zbog druženja? Tako je. Petra? Isto to. Da. Dakle, odlično druženje, dobra zabava zajamčena u kulturno-umjetničkim društvima. Tako je. Odlično. Sigurno puno putujete, izleti, da. Nešto. Da. Naravno, u tome je bit. Da. Da, sigurno su tu i djevojke pri ruci odmah. Pa normalno, evo, znala sam ja da postoji u nečem stvar. Naravno, svi koji zaista, evo, smo imali prilike zapravo se družiti i biti nekad dijelom nekog folklornog društva, zapravo se uvijek prisjećamo takvih dobrih trenutaka, nekakve dobre fešte, nekakvog dobrog putovanja, nekog izvrsnog nastupa. Nikad ne govorimo o onim trenucima kada puno vježbamo, kada su probe, o nekakvim teškim trenucima, to zaboravimo, ali zato ovako dobre stvari su izvrsne. Jedna od izvrsnih stvari koju vi radite je i jedan memorijal koji je upravo bio održan ovu subotu i to peti puta po redu, pa evo nekoliko trenutaka imamo dovoljno da nam ukratko kažete o čemu je riječ. Naravno, vi ćete imati ovoga puta tu priliku, izvolite. Pa dobro, vidite, radi se o jednom mladom čovjeku koji je bio naš voditelj tamburaške sekcije i držao je recimo većinu tih konaca u svojim rukama. Desila se taka tragedija da je poginio i mi njemu často u biti priređujemo. Peta godina je, znači nije nešto novo, lijepo je, kulturno je na nivou, kako bismo rekli, ono, a pazite, dobijemo mi goste tu iz daljega, šire i dalje naše, znači, lijepe Hrvatske, naše lijepe Hrvatske. Tako da posložimo te stvari, da to bude, kako bi rekao, baš ono, u tom, ali bude tu dosta i ljudi. Recimo, mi ugostimo nekih oko 150-160 ljudi na večeri, znači zajedničko, znači za učesnike, oni koji su u programu, u tom sudjeluju svi, tako da bude i zabava, recimo, ta isto dobra za pamćenje.
Do rano jutarnjih sati bude. Tako normalno. Naravno. Pa, ove godine smo se malo bazirali, recimo manje smo kudova, ali smo išli na klape, na ženske pjevačke skupine i tako, i mogu vam reći da se pokazalo jako lijepo. Ljudi su bili oduševljeni, vidim da je sala bila sportska dvorana naša, znači u školi, popunjena dosta dobro. Ali evo, vidjet ćemo za nagodinu što ćemo. Možda ćemo nešto još i povećati, možda ćemo nešto mijenjati, ali dug je to još period pred nama, pa ćemo vidjeti kako ćemo, šta ćemo. Da, tek smo zatvorili. Tako. Ova vratašca, idemo, naravno, uvijek je želja da stremimo tome da bolje bude, da bude još uspješnije, posjećenije u svakom slučaju, ali moram priznati, ove godine je to onako zaista na jednoj vrlo visokoj razini bilo. Evo, oduševio se i vinkovački gradonačelnik gospodin Ivan Bosančić. I evo, prepoznao je zapravo vama jedan izvrstan potencijal. Šalu na stranu, vi to odlično radite. Zaista to odlično radite. Gosti su vam bili zaista jako dobri. I evo, i to možemo staviti u jednu domenu turizma o kojem smo malo prije razgovarali. Upravo o tome. Tko su bili gosti? Da, vidite. Imali smo goste, znači naše stalne goste. Već 5 godina s njima imamo suradnju iz Korenice. Bili su gosti iz Harkanovaca, Bocanjevačke, ženska pjevačka skupina iz Bocanjevaca, Kud izvor naš domaći, znači iz Novog Sela, i Certisa, klapa Certisa iz Đakova. Bio je još, ne mogu to zaboraviti da ne napomenem, dječji crkveni zbor. Opa! Jer bilo je baš priča tih, jer naš Tomislav pokojni je krenio upravo u toj dobi u crkveni zbor i odatle, a tu je naša voditeljica i crkvenog zbora. Onda ćemo o tome više u nastavku našeg druženja. Sad ćemo pogledati zajedno vijesti. Evo, imamo ovdje priče koliko god hoćete. Odlično. Slijede nam vijesti. Pratite vijesti. Radnici Uljanika od danas ponovno kreću u štrajk jer im nije isplaćena plaća za rujan i zadnjeg dana postupka mirenja nikakav konkretan odgovor ili prijedlog rješenja za aktualnu situaciju u Uljaniku nije stigao. Te je štrajkaški odbor na sastanku u nedjelju predvečer donio odluku da se ide u štrajk. Potvrdio je to predsjednik Jadranskog sindikata Boris Cerovac. Dogovoreno da se u ponedjeljak ujutro u 8:30 svi radnici okupe u menzi kako bi s njima dogovorili daljnje štrajkaške aktivnosti. Prva će nam stvar svakako biti doći ispred zgrade direkcije i još jednom iskazati nezadovoljstvo situacijom te tražiti ostavku uprave za koju smatramo da snosi veliki dio odgovornosti za stanje u kojem se naše brodogradilište našlo, a samim tim i radnici Uljanika, rekao je Cerovac. Po njegovim riječima, današnja uprava nema više ni legitimitet ni snagu da nešto poduzme u rješavanju ove agonije. Svečanošću i humanitarnim koncertom u Hrvatskom narodnom kazalištu. Hrvatski crveni križ obilježio je jučer 140 godina rada, te mu je tom prigodom u nazočnosti državnog vrha uručena povelja Hrvatskog sabora za izniman doprinos u promicanju i ostvarivanju humanitarnih ciljeva. Ono što radi crveni križ mogao bi biti primjer svima nama, da vodimo računa o onima koji su slabijeg zdravstvene zaštite i materijalne probleme rješavati upravo zbog onih koji ne mogu dostojanstveno živjeti. Na nama je obveza da takvim ljudima pomažemo i gradimo društvo utemeljeno na solidarnosti i brizi za drugog čovjeka, istaknuo je predsjednik sabora Gordan Jandroković uručujući povelju Hrvatskog sabora izvršnom predsjedniku Hrvatskog crvenog križa Robertu Marktu i predsjedniku Hrvatskog crvenog križa Josipu Jeliću. Svečano su svojom prisutnošću uveličali i predsjednik vlade Andrej Plenković, izaslanik predsjednice Republike Mate Granić, ministri, saborski zastupnici, predstavnici grada Zagreba te brojne poznate osobe iz političkog, kulturnog, glazbenog i društvenog života. Kao i vodstvo Međunarodnog crvenog križa, predsjednik Hrvatskog Caritasa, biskup Josip Mrzljak te predstavnici diplomatskog zbora. Na svečanosti je došlo i 140 starijih osoba lošeg zdravlja i teškog imovinskog stanja za koje je Crveni križ u suradnji sa Hrvatskom radiotelevizijom održao humanitarnu akciju "Uz nas niste sami" za dostojanstven život. U sklopu akcije održan je humanitarni koncert na kojem su nastupili brojni glazbenici, a otvoren je i pozivni centar kako bi se prikupilo što više sredstava za njihov dostojanstven život. Pozivima gledatelja prikupljeno je 570.000 kuna.
Građanska inicijativa Narod odlučuje jučer je zatražila neovisnu reviziju potpisa koje je prikupljala za referendum o izbornom sustavu jer sumnjaju da se manipuliralo prilikom provjere kojim je potvrđeno da nemaju dovoljan broj potpisa za dva referendumska pitanja o izbornom sustavu. Inicijativa je na konferenciji za novinare ispred Hrvatskog sabora ponovno optužila ministra uprave Lovru Kuščevića da je manipulirao provjerom potpisa i prikupljenim podacima. Zbog sumnje u manipulaciju tražimo neovisnu reviziju provjere potpisa. Tražimo da se oformi neovisno povjerenstvo koje neće biti sastavljeno od Plenkovićevih ili Kuščevićevih poslušnika kako bi ponovno prebrojili sve potpise i kako bi provjerili one potpise koji su proglašeni nevaljalima. Zašto? Zato što znamo da je više od 10% građana zatražilo raspisivanje referenduma o promjeni izbornog sustava, rekao je Luka Mlinarić, jedan od koordinatora inicijative. Inicijativa traži da tvrtka APIS, koja je bila zadužena za provjeru potpisa, osigura fizički i elektronički pristup potpisima koji su proglašeni nevaljalima i da jasno bude naznačena osnovu na temelju koje su proglašeni nevaljalima. Očekuju da će im biti omogućeno da imaju svog predstavnika u tom povjerenstvu, te su uputili apel Saboru, koji donosi konačnu odluku o eventualnom referendumu, da pričeka s nastavkom procedure dok se revizija ne obavi. Predsjednik Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora Daniel Rehak rekao je u Osijeku u subotu da su institucije Hrvatske države potpuno zakazale po pitanju srbijanske odštete logorašima. Brojni logoraši su civilne žrtve, osobe koje nisu branitelji, rekao je. Oni ne mogu ostvariti nikakva prava i smatram da je to veliki propust Hrvatske države. Onima koje nije propisao Međunarodni crveni križ ne priznaje se da su uopće bili zatočeni. Jedan od primjera je i nepriznavanje postojanja logora na Ovčari, koja je kasnije postala masovna grobnica, a tamo je bilo zatočeno 4000 osoba, rekao je Rehak, koji u Osijeku sudjeluje u danima logoraša srpskih koncentracijskih logora. Po saznanjima društva logoraša, bilo je zatočeno nešto više od 30000 osoba, a službena brojka je 7600 osoba, jer se ustvrdio je onima koje nije popisao Međunarodni crveni križ, ne priznaje da su uopće bili zatočeni. Još samo nekoliko riječi o vremenu. U unutrašnjosti umjereno do pretežno oblačno, ponegdje i uz malo kiše, ponajprije u gorskim područjima. Na Jadranu sunčanije, uglavnom suho, te vjetrovito. Vjetar na kopnu slab i umjeren sjeverni i sjeveroistočni u gorju sa jakim udarima. Na Jadranu će puhati umjerena i jaka bura sa olujnim, podno velebita i orkanskim udarima. Najviša dnevna temperatura zraka u unutrašnjosti između 10 i 15, a duž obale i na otocima od 15 do 20 stupnjeva. Evo da, to je bilo ukratko što se tiče pak naše vremenske prognoze. Više u nastavku. Odmah nakon informativnog dijela, naravno, na redu su nam one vedrije teme, a kada je ples, pjesme i folklor u pitanju, e, tome premca nema. A još kad imate ovakve goste u studiju, sreći kraja nikada. Još jednom, evo, za sve one koji su se možda tek sad uključili u naš program, želimo predstaviti našu današnju ekipu koja će zaista pričati samo o pozitivnim temama. S nama je Petra Kovačević kao voditeljica Dječjeg crkvenog zbora, brat Marko Kovačević, lomitelj ženskih srdaca.
Zatim gospođa Zdenka Škrlec, voditeljica i dopredsjednica Kulturno-umjetničkog društva i predsjednik društva Dragan Šarčević. Još jednom svima lijep pozdrav i dobro mi došli u Dnevni divan. Po prvi puta ste mi ovdje gosti, ali ja se nadam da ćemo ova naša druženja nastaviti onako još bolje, jer moramo i cijelu ekipu nekako i pregledati i preslušati, nešto ćete nam i otpjevati. Povod našeg današnjeg druženja je memorijal koji smo već spomenuli. Ove godine peti po puta, jel' tako? Peti puta i zadovoljni ste, čini mi se, nekako najzadovoljniji do sada. Pa vidite, jesmo. Evo, upravo sam baš i sinoć tako raspravljali o svemu tome i dosta je priče da je ovaj memorijal, znači, još možda jedan od najboljih, a odnosno šta hoću reći, i poslije svega memorijala je dešavanje u našem Domu kulture gdje je večera i zabava. E, ta zabava, kažu da još do sad nije bila taka. A imali smo i poznati imena prije, svirači, ove ono grupe tamburaške, ali sad su došli neki novi mladi dečki koje smo mi otkrili i stvarno je bilo bez premca. Nema se šta reći, zamjerki nema. Ja, čulo se, zato ste i ovdje gosti, čulo se da je bilo lijepo, dobro i zaista zabavno. Spomenuli ste goste. Evo, vi kao voditeljica, je li to velika odgovornost zapravo biti voditelj, je do predsjednica ste također kulturno-umjetničkog društva, je li velika ta odgovornost? Pa je, da. Mm-hmm. Treba sve posložiti kako treba, koreografije složiti, da to se, da se imamo s čime lijepo predstaviti. Da, sve to lijepo druženje, sve to, ali da, naravno predstoji tome onaj dio o kojem nekako uvijek najmanje pričamo, onaj teški rad, one teške probe. Kada su u pitanju koreografije, s kim tu surađujete, s kim kontaktirate, tko vas pregledava, tko vam dolazi da vidi je li to sve u redu po svim pravilima, propisima. Pa imamo malu suradnju sa šumarima. Točno. Gospodin Ivan Lion nam pomaže. Onda je to sve u redu. Onda je to sve u redu. Čovjek sa dugogodišnjim iskustvom, tako da onda se ne bojimo da nešto nećemo dobro napraviti kad on to kaže. Sigurno. Koliko je to teško prenijeti na mlađe generacije, odnosno, jer bi to moralo možda vas pitati. Rekli ste, volite ta druženja. Jesu li vam te probe drage koje radite? Jesu. Bude i zabave, i smijeha, i svega bude. Koliko teško, koliko je dug zapravo to nekakav proces usvajanja nekakve nove koreografije. Marko? Pa recimo nije dugo. Ako se voliš to, ako znaš, ako se baviš time, onda dosta brzo uhvatiš te nove korake. Na kraju krajeva to je društvo, znači društvo je najbitnije. Ako nema dobrog društva, znači nema nas na probama. Mm-hmm. Znači, onda valja, dakle, ekipicu povući u društvo i sve ćeš timati. I onda i voditeljica nema puno problema s vama, jel da? Evo, zanima mene, kako je sada razmišljanje među mladima ako si, dakle, član jednog folklornog društva? Je li to baš nešto što je cool ili ono, već pa, nekakvo ismijavanje? Pa, gdje smo? Više bude ismijavanje. Ozbiljno? Ali, da, ali recimo ako si u KUD, onda voliš to, onda znaš da je tu društvo dobro. Ako probaš, znači dođeš na jedno, dvije, tri probe, dođeš na nastup, onda ti se već to svidi, onda zavoliš to i to je to. Dakle, to je nešto što moraš osjetiti u sebi i zapravo pridružiti se jednoj takvoj ekipi, ali sigurno sam kako te nešto potaknulo da dođeš i ti među njih. Da, uglavnom mama i tata. Uglavnom mama i tata, dobro. A moramo i tatu spomenuti, tata je u KUD-u pleše. Evo, pa evo, to tako nekako. I dobro, kažemo, puno stvari zapravo kreće isključivo iz obitelji, iz doma, pa tako evo i u ovom primjeru. Koliko je zapravo članova, gospođa Zdenka? Pa mislim da ima nekih 50-ak. Pa dobro, imamo. To su je kona da reći. 40-ak je aktivno, 40-ak je aktivno, ovo su da, malo ovo su onako, kad treba. Logistika u biti, da kad treba nešto pomoć, onda su tu. Nisu možda na sceni, nisu... Pa ti su vam najznačajniji onda. Točno. Upravo to. Šalim se. Dakle, uz ovaj podmladak imate i nekakvu stalnu postavu, stariju ekipu, jel tako, njih valja spomenuti? Pa da, u biti sad stalno stariju postavu, to su nam djeca od djeca, odnosno mladi, srednja škola i mi, da kažem, u najboljim godinama. Tako nekako, upravo tako. Tako da, ono s čim nam je problem? Problem su nam ova mlađa djeca. Uh-huh. Jer za koju godinu ovih koji su srednja škola, naravno, otići će na fakultet. To je uvijek ta bojazan. Cure će se možda, udat će se, otići će negdje, međutim,
i onda nam se broj smanjuje, tako da pozivamo mlade. E pa tamo gdje dok reći, pa zašto ćemo iskoristiti svako onda zapravo? Svako jednog prijatelja i dosta nam je. Jednog prijatelja i jednu prijateljicu, pa to, i onda to ide tako, ali jako dobro ste posluženi, bez obzira što dakle, to kod vas nije onako nešto masovno, kao što ste rekli, tu je nekakva brojka 50-ak članova, što je zapravo onako vrlo optimalno za jedno odlično funkcioniranje, ali uvijek rado primate nove članove, pa tako i ovoga puta. Ali, evo, moram istaknuti, dakle, Dječji crkveni zbor. Petra, koliko imaš godina? Imam 16 godina. I kao sa 16 godina ti si zapravo voditeljica jednog takvog zbora. Pa to je velika stvar, izuzetna odgovornost je na tebi. Pa je, ali uz pomoć župnika i još nekih tako sa strane ljudi ide. Dobro, koliko je vas u zboru? Pa u zboru okvirno 30-ak. Pa bravo. I vi ste se sad isto također predstavili, jel to, na ovom memorialu? Da. Jesu. Dakle, koliko sam shvatila, ovdje je bilo red plesa, pa pjesme, pa onda red plesa. Ovoga puta čini mi se malo više pjesme, jel tako? A bilo je jel da? Da. A više plesa u ovom dijelu iza službenog dijela, jel tako? Tu je bilo plesa. Ali i pjesme. Ma da, meni je drago da se na ovakav način zapravo prisjećamo onih koji više nisu s nama, zapravo su ostavili nekakve duboke tragove u svim našim životima, pa je u konačnici u vašem društvu i lijepo je da to činite. Ali me veseli evo što i ovako mladi ljudi su već sada znali prepoznati zapravo što su naše vrijednosti, ono naše iskonsko, slavonsko. Jel nekad imate problema sa vašim generacijama ako pokušavate evo braniti te neke svoje stavove, zašto volite folklor, zašto volite pjesmu, zašto volite tradiciju? Jel nailazite nekad na nekakve otpore? Pa bude otpora. Znači, počnu te prijatelji ismijavati. Ali onda im kažeš kako bude na nastupu, pokažeš slike, pokažeš vide, jer ako nisi u sliku, nije se dogodilo. Na, naravno, znači, da. Pokažeš slike, pokažeš vide i onda budu ljubomorni na neki način. Pa da, onda je teško priznati, jel da? Da. Ali dobro, evo, ja se nadam da će i ovo naše današnje druženje zapravo na neki način uroditi plodom i da ćete imati i novih članova, jer čini mi se da je kod vas stvarno lijepo družiti se. Stremite li možda zaista onako nekakvom profesionalizmu ili će to još, ili zaista želite da to ostane upravo ovim okvirima dobre zabave, očuvanja te tradicije, onako jedna obiteljska atmosfera, ja bih rekla. Jeste razmišljali nekako u tom nekakvom smjeru? Da smo imali neki baš razmišljanja posljednje na tu temu, nismo. Ali mi želimo zadržati ovo što je naše i što smo mi pokrenuli i što naš čini sretnim. Znači nas koji to radimo. A sad čujte, šta će biti danas, sutra, to sa ne znam. To ne znamo, to ne možemo predvidjeti. Ako bude išlo u tom smjeru, ne znači da ne. Jer evo vidimo i veliki, ima dosta tako velikih, pa to sve nešto loše klama. Ali kod nas to još za sad ide. Evo. Da, pa valjda zapravo, evo, što kažem, još uvijek nekako to onako funkcionira na toj jednoj razini gdje se čvrsto držite jedni drugih i gdje je zaista, evo, jedna obiteljska atmosfera, ja bih rekao. To ste točno rekli, evo vidite, kod nas baš u kudu je obiteljsko. Znači, otac, majka, djeca, otac, djeca, majka, djeca i sve to tako obiteljski. Znači, imamo mi tu nekih 5, 6, 7 obitelji, čini mi se, koje baš... Kompletno znači, su tamo, da. Da, da. Ali evo, to ne znači da ne može niko nama pristupiti. Mi smo tu, otvorene su vrata svakome. Ponedjeljak i četvrtak mi imamo probe, znači u našem Domu kulture u Vinkovačkom Novom Selu. Ali isto bi tako napomenio. Srednja dob, 35-40 godina, to više ne treba niko u folkloru. Nažalost, to je greška. Ja mislim da je to greška. Pa mi ti sve najbolje plešemo. Točno, točno. Ja svi gledaju mlade postave od, šta ja znam, 18 godina, 25 i to onda više nije ni čovjek se smatra, nisam prispio među te mlade, no međutim, mislim da je to greška. Kod nas je svako prispio. I sad mogu vam reći, imamo čak nekih tri članice nove, da. Te naše, te dobi, i oni su se oduševile. Njima to paše i sviđa. Ja kažem, vrata su svima otvorena. Ponovo ponavljam, kogod želi, slobodno nek dođe, nek se priključi. Što ne zna, naučit ćemo, pokazat ćemo. A imamo i voditeljicu stručnu, pa tako da će ona to... Pa evo, sigurno, dakle, mi u tim nekim najboljim godinama zapravo možda sad imamo malo više vremena iza sebe, možda smo sad, evo, onako osvijestili, a probe dva puta tjedno nije baš tako strašno. Nije strašno, u 21 sat, apsolutno. Kad se obično poslovi završe, ovi dnevni koji se imaju, onda lijepo
sat vremena otprilike otpuštanja, doduše bude naporno, ali mislim da je to nekakav psihički odmor. Tako, čovjek se poslije osjeća dobro, da. Sigurno. Sigurno to je. Evo, vi zovite svoje kolegice, vi ćete svoje društvo. Naravno, vama se također svi mogu obratiti. I ja vam želim stvarno puno uspjeha. I ostanite evo, nekako tako dobri, tako se čvrsto držite zajedno. Spomenimo još jedno kulturno-umjetničko društvo Ljeskovac iz Vinkovačkog Novog Sela. Evo, ja ću to tako naglasiti, nek se zna u kojem je to dijelu grada. Hvala vam na gostovanju. Sljedeći put ćemo mi doći k vama da vidimo i vaše prostorije i vaše probe, kako to sve skupa izgleda. Pa možda evo i na taj način malo više potaknuti i zainteresirati ma ne samo mlade, nego upravo ovo. Što 35 plus, je li tako? E, to sam htjela reći. Ekipa, hvala vam puno. Drago mi da ste mi danas bili ovdje. Pozdrav svima u Kulturno-umjetničkom društvu Ljeskovac. Hvala i vama na pozivu. Mi ćemo napraviti vrlo, vrlo kratak predah. Vraćamo se s novom temom i novim gostima. Aktualno, informativno, zanimljivo. Iz tjedna u tjedan, iz godine u godinu i tako već dva desetljeća. U više od 600 emisija. Postavljamo mala pitanja velikim ljudima i velika pitanja malim ljudima. Sve to u presici Plave Vinkovačke. Gledajte nas, naši gosti zaslužuju vašu pozornost. Presica. U vremenu interneta i društvenih mreža, kada broj portala raste iz dana u dan, a neprovjerene informacije i senzacija postaju top vijesti. U svijetu globalizacije. Postati svoj jedino je što nas razlikuje od drugih. U vremenu kada su vijesti dana informacije s drugog kraja svijeta. Nama ste i dalje važni vi. Središnja informativna emisija Plave Vinkovačke. Svakoga dana u 19 sati. Doznajte što se događa u vašoj sredini. U vašem gradu. U vašem gradu. U vašem gradu. U vašoj ulici. A sve što se događa u vašoj ulici i u vašem gradu doznajte u dnevniku Plave Vinkovačke. S vama smo svakoga dana u 19 sati. U svijetu u kojem živimo svaka akcija ima reakciju. Emisija u programu Vinkovačke televizije otvara prostor za reakcije, kritike i promišljanja hrvatske svakodnevice. Svaki je glas jednako vrijedan u demokraciji. Demokracija od ponedjeljka do petka u 17 sati. Danas smo nekako baš u jednom dijelu, u nekakvim godinama, ono što se kaže 35 plus. Razgovaramo dosta o glazbi, razgovaramo dosta o nekakvoj dobroj zabavi, a u cijeloj toj priči, osim uz mlade ekipe koje stalno želimo evo, nekako se dodvoriti i pozvati ih i prizvati u sve nekakve aspekte našeg društva, čini mi se da smo danas malo ipak dali jedan akcent na onu nekakvu zreliju dob. Pa da kažemo ono, sada da smo tu negdje među mlađima kojim ćemo razgovarati o ovoj temi. Danas sigurno sam kako ćete se složiti jer sa mnom je danas u društvu i gospodin Marinko Lukenda kao čini mi se najmlađi potpredsjednik Hrvatske stranke umirovljenika. Jesam li u pravu? Da, pravu ste. Da. Evo to, mislim, zato sam to htjela nekako naglasiti. Onako to mi je bilo vrlo simpatično, ali dobro je da je tome tako jer onda evo nekakva ta pokretačka snaga i energija je sigurno sam daleko bolje i onda vas ljudi sigurno mogu bolje pratiti i evo
razumjeti zapravo u kojem smjeru idu te vaše želje. Naravno, vi ste i predsjednik županijskog odbora Hrvatske stranke umirovljenika Vukovarsko-srijemske županije, pa evo nekako smo tim povodom vas i danas željeli ugostiti, jer i unutar te stranke naravno se puno radi. Uvijek ima i onih dobrih i loših strana. Ajmo mi započeti sa dobrim stranama. Što se dobroga događa u stranci? Evo, konkretno u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Evo, planiramo do kraja godine još dvije organizacije napraviti, tako da bi negdje došli na 25 organizacija. Do sada znači 20 općinskih i 5 gradskih, koje funkcioniraju, negdje blizu 2500 članova ćemo imati. Ali kad ovo završimo, ajmo najbolje analizirati na kraju godine. To je tu već negdje, ali evo, mislim do kraja godine će biti 2500. Recimo, to su pozitivne stvari što su umirovljenici počeli prepoznavati, ajmo reći, nekoga ko bi mogao njih zastupati. Mimo udruga. Udruge su opet nešto drugo. Dosta ljudi to brka, pa kad im objasnite šta su udruge, šta je stranka politička, mi smo tu da politički probijamo ta, ajmo reći, put umirovljenika, poboljšanje kvalitete života, što ja stalno ko mantru spominjem. Jel, da li moramo to na takav način zapravo se ono, poticati zapravo i stalno govoriti jedne te iste stvari? Pa, znate šta, nezgodno je to, teško je to gledati. Ja vidim mlađi ljudi se ne snalaze u tome, kaže udruga, ja ću doći kod tebe udruga. Ja nisam udruga, ja sam stranka, odnosno mi smo stranka. I sad dok ja njima to objasnim, a kaže, a drva di ću dobiti? Pa to više drva nema. To sad ta je priča skroz završena da bi se moglo, to je se prije nekad moglo preko udruga, ali oni još uvijek nas vežu s udrugama. Činjenica je da je Hrvatska stranka umirovljenika prije 21, 22 godine nastala od Matice umirovljenika Hrvatske. Činjenica je da je to nastalo od udruga. I isto je to tako kod nas i u županiji. Mi imamo 15 udruga koje su naši predsjednici, su predsjednici i udruge i predsjednici stranke. Što sasvim normalno što da može biti. I vamo, recimo, to je čak jedan dobra jedna stvar. Ono što ne mogu riješiti za umirovljenike preko udruge, onda probaju ovako kroz politiku koliko se može, šta se može. Evo sad kažem, sad smo u vlasti, prošli put smo bili ali oporba, sad smo u vlasti, pa evo, puno je lakše raditi, razumijevanja ima, posebno u gradu Vinkovcima, nemam ja problema ni u županiji što se toga tiče, u gradu Vinkovcima sa gradonačelnikom suradnju je izuzetno dobra, evo, mogu reći opet najaviti, kao što sam prošle godine najavio, božićnica da će i ove godine ići, još nismo donijeli odluku na koji će cenzus biti, ali bit će sigurno obuhvaćeno više nego prošle godine. Evo, tako, uglavnom da evo, to su recimo neke pozitivne stvari. Prvo ove godine smo krenuli sa besplatnim odlaskom umirovljenika u Toplice u gradu Vinkovcima. Čak nisu ni ulaz plaćali, ni prijevoz, znači samo je bila dobra volja da se dođu prijaviti. Evo. To je recimo ove godine bilo tu obuhvaćeno neki 400-tinjak umirovljenika, ali kažem, evo, to je isto hvale vrijedan jedan potez. Da li ste tu odmah da uz svu tu jednu dobru, odličnu priču i zaista sa 0 kuna gdje su umirovljenici odlazili na izlete, odmah je bilo nekakvih kontra priča i nekakve negativne konotacije na temelju toga. Što se tu događalo? U čemu su nastali problemi? Pa gledajte, problem uvijek nastane. Znate, gledajte, neko je vodio taj takozvani projekt gdje umirovljenici plaćaju sami sebi ulaz. I sad kad se pojavio ovaj projekt mene i gradonačelnika, odnosno odbora za umirovljenike na čelu sa mnom i u dogovoru s gradonačelnikom, taj projekt da se ne plaća ništa, onda su nastali neki problemi između takozvane, ja ću sebi dati slobodu i reći takozvane, samozvane Matice udruge umirovljenika. Ispalo je, zašto idu umirovljenici besplatno, zašto ne plaćaju? Ja ne želim tako funkcionirati kao predsjednik. Ja ne želim to sebi dozvoliti da ja tako funkcioniram, da ja uzmem od umirovljenika recimo 30, 40, 50 kuna da bi on mogao ići u Bizovac. Prvo, to moj stil nije, ja to sebi ne mogu dozvoliti i mi tako ne možemo raditi, ne želimo tako raditi. To je recimo jedan od uvjeta bio našeg rada u sadašnjoj koaliciji. E onda normalno zli jezici su tu nastali, normalno gledajte, neko ko to želi da opstruira, a onda normalno kažu da to nije dobro.
A mislim, samo se to pokazalo. Bilo je recimo možda čak i 1000 zainteresirani. Otprilike jako puno je bilo zainteresirani. Pa logično je da će ići neko tamo gdje se ne plaća, gdje nema nikakav trošak. Ja opet kažem, moja zadaća i zadaća Hrvatske stranke umirovljenika i samog odbora u gradu Vinkovcima je, da ponovim, da pokušamo na bilo kakav način popraviti kvalitetu života umirovljenika. Gledajte, mi tu ne možemo nešto ekstra napraviti, ali ja ne želim i mi ne želimo nikakve novce uzimati od nje. E sad, zašto neko je uzimao do sada, uzima na takav način novce? Ne da uzima na takav način. Mi ćemo platiti prevoz, vi platite ulaz. A to sve samo govori da je to sve samo sebi svrha. Ja kažem, još jednom ću ponoviti, ne želim na taj način sudjelovati i ako dođe do toga, ja kažem, ja ću dignuti ruke od toga, ja ću taj projekt odmah izbaciti, to je to. Bilo je tu svega, bilo je napada na mog predsjednika gradske organizacije, pojedinci su ga napadali, zaustavljali su ga na ulici, možda ste mogli čitati u novinama, je bilo u Glasu Slavonije, gdje je se prijetilo 500 eura će neko platiti da bi on bio istučen ili pretučen, ne znam kako reći, mada sam ja odmah reagirao na to. Normalno da ću stati iza svakog člana, iza svakog umirovljenika, posebno iza mog predsjednika, odnosno predsjednika gradske organizacije, koji to nikad u svojih 71-2 godine nije doživio. To je za njega jedan šok. Mene čudi da nije završio u bolnici nakon takvih prijetnji. I to je... Da, zapravo, da. Ružne stvari se događaju zapravo iz nekakvih dobrih namjera, iz dobrih želja da se evo tim ljudima pomogne na sve moguće načine, zaista uljepša i poboljša, dakle, svaki segment njihova života u Slavoniji. Onda je evo zapravo ružno kad dođe do nekakvih nepriličnih situacija, da ne kažem scena, ali ja sam sigurna kako ćete vi uspjeti ustrojati zapravo u toj nekakvoj svojoj borbi i nakani u konačnici s nekakvim ciljem ste i unutar ove stranke i u konačnici evo sada i u gradu Vinkovcima i sigurna sam evo kako su mnogi već do sada prepoznali vaš rad. Ma jesu, prepoznali su, kažem, dosta mene ljudi zaustavi. Ma gledajte, ovo je, to je za mene zanemarivo te koje kakve prijetnje. To je pucanje s prazne puške, to je jedan anonimac, ja bih ga tako nazvao, jedan negativac. Gledajte, još jednom ću ponoviti. Meni ne treba da bi se neko družio, da bi se ja družio s umirovljenicima ili da bi se oni družili da ja njima uzmem 50 ili 20, 30 kuna, ajmo se družiti. Da oni plaćaju da se druže. Ne, ako može da se družimo, družit ćemo se. Ali da bi vi platili da bi se družili sa njim ili da bi nekoga vidjeli, znači, mislim, to je jako ružno, ali vrijeme će pokazati. Evo, ove godine ćemo, odnosno mi ćemo na godinu krenuti s drugim projektom, mi više u tom, ja ću to reći, u toj borani nećemo sudjelovati. To sam već s gradonačelnikom djelomično dogovorio. Odlazak umirovljenika u Toplice preko županije, da mi njima damo jedan dio sredstava, grad da im da jedan dio sredstava i da oni još sami moraju plaćati ulaz. Mi ne želimo više u tome sudjelovati. Evo, ja kajem još moram obaviti, gledajte, neću tvrditi 100%, moram još obaviti razgovor sa županom Božom Galićom u vezi toga, jer to je za mene totalno neprihvatljivo za moju stranku. Jer, gledajte, ispašće na kraju da umirovljenici ono sve što se njima osigura moraju platiti. Evo. Mi sad imamo evo, recimo jednu akciju, malo da sad se udaljimo od toga, odražujemo jednu akciju, više stambene zgrade sa 3 kata i više koje nemaju liftove. Evo mi sad pravimo jednu anketu, ne idemo od stana do stana, ali evo, pričamo sa predsjednicima tih kućnih savjeta, kako već zovu, da oni obave razgovor sa stanarima, da li oni žele lift. Malo je teško to objasniti kad ti neko ponudi lift, kaže džabe. To je malo bilo sad i atraktivno na nacionalnoj televiziji. Gledajte, Europska unija sufinancira to 85%. Mislim da nekih 630 ili 650 miliona kuna ima odvojeni sredstava za to. Normalno ne u Hrvatskoj, nego treba se aplicirati prema tome. I 15% bi država, sad kako će to država podijeliti, da li će sve država platiti, jedan dio grad ili županije, nebitno. Uglavnom, njih ništa ne košta, njihova je samo dobra volja da kažu da li oni žele lift. I onda se nalaziš tu, dolaziš u pitanja, koje kakva pitanja, gdje će mi lift u grad, a kako će, gledati. Mi samo vršimo jednu anketu. I ništa, mi samo anketu vršimo. I mi, nas ne zanima gdje će lift ugraditi. Vi izražite želju da želite lift, znači vas ima 20 stanova, toliko ima stanara i vi, odnosno predstojnik, nosi
nosi kak, on je nositelj tog potpisa, vi se potpišete bez ikakvih podataka, bez ičega, jer mi jednostavno moramo skupiti što više ti anketni listića da bi mogli predati u Ministarstvo regionalnog razvoja, gdje normalno će naša ministrica to, mislim, bez ikakvih problema odraditi. Evo, mi ćemo jedan mali logistički dio njoj pripremiti. Sigurno. Da, sigurno će ona to odraditi, ona je sama rekla sve što se meni servira, ja ću sama pisati projekt ako nema ko. Ja sam sigurno, da hoće, da hoću. Već smo razgovarali o tome, da hoće. Razmišljam u tome smjeru kako su ljudi vjerojatno skeptični, naučeni na to da evo, na neki način budu prevareni, izvarani, da se na razno razne načine manipulira starim ljudima, pa onda sad i na to jedno pitanje, jeste li za lift, sigurna sam evo kako im odmah nekakve lampice se pale u njihovim glavama, ali ja sam sigurna evo kako će i taj projekt zaista evo i hvale vrijedan u konačnici i te kako im dobro doći. Mi smo se zaista približili kraju, već smo malkice prekoračili vremena, ali dobre se stvari rade i zaista mi je evo drago da su dobre stvari prepoznate u gradu i ne samo u gradu, nego evo i na nivou županije i da ide u tom smjeru, jer zaista evo ta nekakva osnovna i prva zadaća je poboljšati i povećati ta prava umirovljenika u svakom segmentu života. Evo još jedna stvar, možda bitna za kraj. Ovi dana je kreće, ja mislim već od danas, da kreće po svim mjesnim odborima zbor građana. Uh-huh. Znači, dolazit će gradonačelnik sa svojim pročelnicima i sa ekipom. Najvjerojatnije ću ja biti tamo gdje mislim da trebam biti, posebno u Novom Selu. Dolaze i kažem da čuju koja je problematika, da kažu ljudima kad će se napraviti, šta će se napraviti, šta se napravilo. Ja mislim da je to do sada za moj pojam, koji evo, ja se bavim već malo i duže politikom, ovo je do sad jedan od ozbiljnijih poteza gradonačelnika. Kako god ko to gledao, znate, opet su ljudi skeptični, a doći obećati, izbori su. Nema nikakvih izbora, neće obećati, proračun ide, želi gradonačelnik, ja sam sastavni dio toga gradskog vijeća, želi gradonačelnik da uvrsti u proračun maksimalno sve što se može napraviti. Ima dobru volju, idemo i bitan je taj glas naroda. Je, upravo tako, to. Tako evo, podržavam zapravo ovu inicijativu ili cijelu ovu priču oko ovog zbora građana, nazovimo to tako, i evo odlaska gradonačelnika upravo tamo među svoj narod gdje živi, da se zaista vidi i dotakne onih najbitnijih i najsnažnijih problema koje evo treba rješavati. Sigurna sam kako se puno toga može već riješiti odmah, ali evo kažem, treba i dobra volja. A ono što je bitno u toj cijeloj priči, da je narod taj koji će zaista imati priliku reći ono što mu je na srcu i duši. Gospodine Lukenda, hvala vam lijepa na sudjelovanju. Hvala vama na pozivu. Evo, ja se nadam da ćemo se vrlo skoro ponovno vidjeti sa još nekim dobrim stvarima. Sigurna sam da ćemo to upriličiti do kraja ove godine. A vama hvala, poštovani gledatelji. Evo i danas smo bili s vama kroz Dnevni divan. Uz dobre goste vrijeme jednostavno onako brzo proleti, pa malo zakoračimo i koju minuticu više. No, nećete zamjeriti, ja sam sigurna na tome. Hvala vam lijepa za još jedno druženje i svako dobro. Do sutra, ponovno smo zajedno.